Nadam se da će danas što više hrvatskih građana izići na birališta. Isto tako se nadam da će se pridržavati mjera i nadam se da će ova koronavirus epidemija ipak jenjavati. Želim Hrvatskoj sve najbolje i to je ono što vam u ovom trenutku mogu reći. Prije svega očekujem da danas građani izađu na izbore, jer temelj je zapravo demokracije sudjelovanje u vlasti, mogućnost izbora, ali onda i suodgovornost. Tako da prije svega pozivam sve građane da izađu danas na izbore, a onda nakon toga svi smo suodgovorni oko samog formiranja vlasti, ja mislim da to treba sutra o tome razgovarati. Izađite na izbore, danas je 5. srpnja, iskoristite svoje pravo glasa i evo s tim svojim pravom glasa omogućimo da Hrvatska ide boljim putem, novim putem i naravno znate za koga ćete glasovati.